da mi ponekad zlo u tramvaju. Zapravo, ne mora biti nužno tramvaj. Ponekad mi u gomili ljudi postane neizdrživo. I u liftu, na primjer. A jedno mi se desilo na stadionu kad me vodio na utakmicu. Kao neka vrsta klaustrofobije. Zapravo, svoje vrsna ljudofobija. Da. Naprosto osjetim da ne mogu ponijeti sve to oko sebe. Ljude, mirise, boje, vlagu tijela. Osjetim da se moram maknuti ili ću eksplodirati ili obraditi ili napraviti nešto čega ću se poslije sramiti. Mozak mi počne slati luđačke signale. Van, van, van! Ili ću ti tijelo otkazati poslušnost. Uhvati me strah da neću moći iskontrolirati svoje tijelo. Ne znam zašto mi se tu događa. Možda je to od stresa. Da. Jer ja ne vjerujem da sam ja bolesna. Ono, kao psihički. Ne, to ne. A možda sam samo malo napeta. Da, to je vjerojatno to. Dok on, na primjer, on ima ozbiljnih problema. Njemu se koči ruka. Molim lijepo. Kočenje ruke je školski primjer konverzivne neurotske reakcije. Neriješeni psihički konflikti manifestiraju se u fizičkim poremećajima. A to vam piše u svakom udžbeniku iz psihologije. I onda sam ja luda. Ma nemoj. Ja ne znam. Ja zapravo mislim da je to sve normalno. Jer ako ovo što nije normalno smatramo normalnim, valjda su i ovi neki znakovi ludila isto tako normalni, a čine nam se ludima jer prije nije tako bilo. Valjda smo sad u tom prijelaznom periodu tih, kako bih rekla, tih društvenih i pojedinačnih vrijednosti. Pa još nismo naučili kako reagirati na to. Razumijete? Ne baš, jel? Ma dobro. To ja više tako o sebi objašnjavam. Gledajte, to što se on nađe uvrijeđen od svake moje obične konstatacije, pa valjda je to nekakav signal. Valjda sam onda upala neki živac. Zar ne? Ma, meni to ide na živce. Već sam ostalom i pričala o tome. A ti, njegovi frendovi, su vam naduvani od jutra do mraka. Pa kakav je to idiotizam? Pa ne može se tako živjeti. I onda ja ispadam nekakva cjepidlaka, neko zanovjetalo, šta li? A onda on to meni radi linat. Kao da mi dokaže neki klinac. Samo što još nitko nije uspio shvatiti što bi on to meni htio dokazati. I ne kuži, da će totalno pobudaliti. Pa to je potpuno krivo usmjeravanje energije. Zar ne?